Dobro večer poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti ministra obrane Republike Hrvatske, Marija Banožića. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima. Vaš javni sukob sa predsjednikom Milanovićem počeo je nakon što ste umirovili zapovjednika počasno zaštitne bojne, brigadira Elvisa Burčula. Predsjednik Milanović je tada na neki način, možemo reći, ultimativno tražio da se poništi ta odluka. No, međutim, ovih dana Upravni sud je donio odluku kojom je potvrdio da je vaša odluka bila zakonita. Kako vi to tumačite sada i očekujete li javnu ispriku od predsjednika Milanovića? Gledajte, ovako više od godinu dana, praktično 14 mjeseci od umirovljenja Burčula, ja sam uvijek govorio da sam postupio u skladu sa zakonom, jer personalna politika upravljanja kadrovima je u biti zaduženje ministarstva obrane, ministra obrane, i kao takvog ja nisam niti jednog trenutka sumnjao u zakonitost odluke, dok Milanović je to pokušao iskoristiti autoritet predsjednika, vrhovnog zapovjednika po Ustavu, i tražio od mene da ja poništim tu odluku, što ja naravno nisam htio. I onda dalje je ova priča poznata javnosti, gdje je bio u stanju svašta izreći, pri tome ne libeći se niti koristiti neistinu ili poluistinu, da bi doveo mene u poziciju nekog čovjeka koji urušava sustav Hrvatske vojske, koji ne poštuje zakone, ne poštuje Ustav, vrhovnog zapovjednika itd. Međutim, kako ste rekli, presuda Upravnog suda je upravo bila ta koja je pokazala da je sve bilo ispravno, da je sve bilo zakonito i da nije uopće bilo mjesta ovakvim ružnim riječima i tonovima koji su im sve bili upućeni. Čak Burčul je iskorišten da bi se možda provodile neke aktivnosti koje je Milanović sam želio, a nije imao podlogu za to, pošto stvarno sam uvijek u razgovoru prije svega imao ispred sebe video figuru predsjednika Republike Hrvatske. Poštovao sam tu funkciju, poštovao sam tu ulogu i nikad nisam upućivao ružne riječi. Na ovakav način sam morao dočekati upravo da prođe i presuda i Upravnog, odnosno Visokog upravnog suda, i da bi se to jednostavno pokazalo što je istina. Isprika. Što bi ja imao danas od njegove isprike, ili što bi javnost imala od njegove isprike, a kada on i dalje se nastavlja ponašati, pa ja bih čak rekao, kad bih usporedio ovih godinu dana, konac 2021. i konac 2022. koji je pojačao retoriku i koliko pojačao jedan ružan riječnik i napad na sve svakoga tko ne misli na isti način kao on, odnosno tko ne želi jednostavno se pokoriti njegovom narativu i ispunjavati njegove želje, što je bio ujedno i Elvis Burčul. Na ovakav način mislim da je najviše naštetio Elvisu Burčulu, jer je dopustio da ga se provlači kroz medije, čovjeka koji je imao svoj vojni put koji je završio, a onda u konačnici i mene kao člana vlade koja uistinu radi jedan dobar posao za Hrvatsku vojsku i želimo da mandat tu bude u biti upečatljiv po našoj modernizaciji, opremanju, a ne po sukobu sa Zoranom Milanovićem. Ako se ispriča, ima li nade da se odnosi poboljšaju? Dakle, što se mene tiče, bez obzira na ispriku, bez obzira na sve izrečeno, sve ono što je u funkciji razvoja Hrvatske vojske, ono što je dobro za Hrvatsku vojsku, sjedimo za stol, razgovaramo, tražimo rješenja. Nema tu kod mene nikakve slabosti, taštine, ali mislim da bi on morao suzbiti svoju. Ovaj tjedan je i predsjednik Milanović izjavio da Hrvatska vojska ima streljivo za panzerhaubice dometa svega 16 km. Smije li predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske uopće iznositi takve stvari u javnost i objavljivati podatke koje neki smatraju ipak vojnom tajnom? Jesu li uopće takvi podaci vojna tajna? Naravno da ne smije. Podaci o materijalnom stanju, opremljenosti, brojnosti su podaci koji su klasificirani. Koliko imate ubojnih sredstava, koje imate u ovom trenutku, materijalno sredstvo, u kojem je ono stanju, koliko ima rezervnih dijelova i na takav način. Uopće istupati javnost se ne smije. Znači, riječ je o klasificiranim podacima koji sukladno zakonu o tajnosti podataka, pravilniku o tajnosti podataka, sukladno zakonu o kaznenom postupku vi u pravilu ne smijete takve stvari. Ali bilo riječ o bilo kojoj osobi, ministru obrane, predsjedniku Republike, vrhovnom zapovjedniku ili bilo kojoj trećoj osobi. Dakle, to su podaci koji se podaci tiču prije svega glavnog stožera oružanih snagama, ministarstva koji temeljem zahtjeva glavnog stožera, odnosno Hrvatske vojske, vrši nabavu sredstava, osigurava za njih financijski i zakonski okvir. Ono što je još tragičnije u cijeloj priči, upotrebljava
za svoj taj izričaj o brojnosti upravo materijalne resurse koje je nabavljeno za vrijeme njegove vlade. Dakle, bio je premijer što nije potpisivao bolje ugovore, što nije potpisivao kvalitetnije ugovore, ugovore koji su sebi imale značajnije količine, da je možda i koristio određena streljiva koja su imale značajke za sam sustav koji se nabavljao ili materijalni resurs. Dakle, to može biti tema za razgovor ako već želite otvarati u javnost. Što se mene tiče, ono što radim kao ministar obrane, u svakom danu, u svakom trenutku, u razgovoru sa prije svega zapovjednicima grana, isto tako i sa glavnim stožerom, razgovaramo o stanju opremljenosti s obzirom na situaciju koju smo se svi našli i koju smo kao i svaka zemlja u članica mislila da više do nje poslije našeg Domovinskog rata ne može doći na tlu Europe do ovako nečega. I nabavljamo sredstva prema zahtjevima glavnog stožera. Ono što je najbitnije... Sve zapravo u koordinaciji. Točno, nema nikakve tu volje, samovolje. Ono što je još najbitnije, to je da materijalne resurse koje imamo, bez obzira na ovo što predsjednik govori, koristimo, iskorištavamo na najbolji način i nabavljamo sredstva. Naši vojnici su danas u Poljskoj na vježbi sa jednom bitnicom Pancer haubica i ono što sam siguran u Hrvatsku vojsku da će opet dobiti najbolje ocjene na tim vježbama gdje su zajedno sa našim partnerima i Amerikancima i Britancima i Poljacima na vježbama i pokazuju upravo na takvim sustavima svu svoju spremnost. Bili smo pre godinu dana također u Poljskoj. Bili smo sa više ciljnih bacača raketa. Gdje smo lansirali raketa. Gdje smo pokazali opet spremnost za sustav koji vidimo i dan danas u Ukrajini da se pokazuje kao jedno od najznačajnijih. Dakle, Hrvatska vojska je svoju spremnost temeljila ne na jednom premijeru ili propustima koje učinio Milanović kad je nabavljao određenu opremu ili nije vodio brigu u Hrvatskoj vojsci. Ona se temelji prije svega na Domovinskom ratu. Sposobnostima koje smo stekli u onim najtežim uvjetima, opremi koje je onda nabavljeno u najtežim uvjetima i kao takvima ono je dolazi do izražaja ono što je najvrijednije za Hrvatsku vojsku, to je čovjek. HV je iznijela veličanstvenu pobjedu u Domovinskom obrambenom ratu i to je činjenica, od toga ne trebamo bježati, o tome trebamo govoriti, jer očito neki naravno to zaboravljaju. Ali Hrvatska vojska je zapravo nakon tog našeg nesretnog Domovinskog obrambenog rata i njezina obrana i naoružanje nije bilo u fokusu vlada Republike Hrvatske. Evo sve do praktički vašeg dolaska, kada su se zapravo istinu i pojavila jedna velika ulaganja u Hrvatsku vojsku, to jest konkretno evo, svi smo upoznati sa Rafalima, sa oklopnim vozilima Bradley, helikopterima Black Hawk, gdje se zapravo značajno mijenja slika Hrvatske vojske i mi se rješavamo onog naoružanja iz Jugoslavenske narodne armije i postajemo jedna moderna vojska. Kakva je zapravo dinamika svega onoga o čemu se radi konkretno po pitanju i Rafala i Black Hawkova i vozila Bradley, idu li rokovi, jesu li rokovi ispoštovani upravo na način kako ste to očekivali ili se nešto upravo zbog ove situacije oko Ukrajine promijenilo? Dakle, prije svega rekli ste jednu bitnu činjenicu. Nije samo vlade u Republici Hrvatskoj. Rekao sam, gotovo sve EU članice su sumnjale u bilo koji oblik ratnog sukoba na tlu Europe i isto tako su promatrali i vojsku. Vojska je u jednom momentu postala trošak i svi su išli na smanjenje izdavanja iz proračuna za vojsku, jačali se određene druge civilne grane koje su u konačnici kod nas i dan danas sastavnice domovinske sigurnosti. Na taj način se pristupalo izgradnju jednog sigurnog okružja u Europi. Naravno da je rat u Ukrajini, agresija Rusije na Ukrajinu je u biti nas potakao sve na bitno premijer sustava. Ali moram ovdje još na ovu drugu tezu staviti jedan naglasak, a to je da smo mi nabavku višenamjenskih borbenih aviona Rafal 4. plus generacije nismo započeli zbog rata u Ukrajini, nego zato što je vlada na čelu sa Andrejom Plenkovićem jasno dala do znanja da neće dopustiti da se ugasi teško stečena vještina za vrijeme rata, sposobnost za vrijeme rata. To je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Jer MIG-ovi su problem ne u zadnjih godinu ili dvije.
Migovi su problem već 8-9 godina i znaju se da ističe materijal resurs koji, pošto su i sovjetske proizvodnje, ali isto tako su avioni puno starije generacije koje više nemaju te mogućnosti koje imaju danas moderni avioni. Naši piloti su izvrsni piloti, cijenjeni su svuda. Pogledajte, dečke samo od krila, Oluje. I krenula je obuka naših pilota. Je, krenuli su, evo, prije tjedan dana su krenuli, odnosno ovaj tjedan su krenuli za Francusku, tehničari su išli nešto ranije. Dakle, imamo tu svoju dinamiku, ali poanta u tome da je tada započet proces koji se odnosi na Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, koje je dalje samo nadograđen ovome što se događalo u Ukrajini. Pa ste imali nakon pada drona, 10. ožujka, shvatilo se da dugo željeni proces nabavke protuzračne obrane je priča na dugačkom štapu. Da, vi ste to odmah zapravo pokrenuli i krenuli. Uzeli smo kao prioritet. Dakle, ja sam podijelio jednostavno cijelu tu integraciju sustava protuzračne obrane, odnosno razvoja i Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, ali dijela koji se odnosi na kopnenu vojsku, kao što je sustav kratkog dometa, u kratkoročni, srednjoročni, dugoročni ciljeve prema strategiji. To je naš takozvani dugoročni plan razvoja oružanih snaga Republike Hrvatske koji će se uskoro naći u Saboru. I upravo naš kratkoročni cilj je bio nabavka kratkoga dometa. Mistral 3, potpisan je prošle godine. Mi na ovaj način smo ojačali, prije svega kopnenu snagu, ali počeli razvijati integrirani sustav. Jer već u ovoj godini ostvarujemo srednjoročni cilj, a to je prije svega modernizacija radarskog sustava FPS 117, ali isto tako idemo u nabavku sustava srednjega dometa koji će biti integriran sa našim višenamjenskim borbenim avionom. Isto biti Mistral francuske proizvodnje ili još to ćemo dopustiti, još znamo mi što radimo točno, znači radi se o integraciji sustava koji međusobno mora imati komunikaciju. I na takav način možete ukompletirati cijelu sliku zaštite prostora iznad Republike Hrvatske. Ono što nam je dugoročni cilj, to je ono što je i započela se priča o medijima, to je da se jednostavno sa našim saveznicima uklopimo u taj jedan svojevrsni Sky Shield. Dakle, projekt koji se prije svega započela naša EU zemlja članica, NATO članica, naša saveznica, Njemačka, dakle sa drugim sa zemljama, da se jednostavno počnemo graditi ono što je riječ o dugom dometu. Dakle, Republika Hrvatska u ovom trenutku je bazirala svoju nabavku protuzračnog sustava na kratkom, odnosno srednjem dometu. Ono što ste rekli dalje, znači mi ne ulažemo samo u Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Bradley, daljnja nabavka Patria vozila. To su znači i projekti koji se konkretno odnose na kopnenu vojsku. Projekti koji prije svega imaju za cilj ostvarivanje, odnosno ispunjavanje NATO cilja srednje pješačke brigade, koji je cilj 2026. godina. Dakle, proces koji je davno bio zapisan u našim strateškim dokumentima, međutim, on se nije realizirao. On se realizirao upravo sa našom snažnom poveznicom, sa našim američkim saveznicima i partnerima. Tu se sjeti utjecaja Zorana Milanovića koji je od nas tražio i požurivao nas da bez jasnog pregovaračkog procesa se nabavi sustav. Sustav koji je bio materijalno loši, sustav koji je bio materijalno manje brojni, sustav koji je bio financijski skuplji za Republiku Hrvatsku. Dakle, a kasni li se sa rokovima isporuke općenito? Ne. Dinamika, znači što dinamika koju ste vi odredili za nabavku od Bradleya, od Rafale, ali ide sve svojim tijekom? Rafali idu svojim tijekom, vi rekao sam, piloti, tehničari su na obuci, znači 2024. godina, prvi Rafali će biti u Republici Hrvatskoj. Ono što ćemo mi sad što radimo, dakle, imat ćemo taj jedan svojevrsni gap koji će jednostavno biti transfer sa Migova na Rafale. Dakle, to neće biti samo došli Rafale u Hrvatskoj, a piloti su sjeli. Dakle, imat ćete jedan moment kada će piloti polako prelaziti u sve veći broj sati obučnih letova, a ovdje s druge strane Migovi će polako morati se izmisati. I to ćemo dalje pokrivati sa našim saveznicima, partnerima i na taj način to je ono što sada radimo, u čemu se jednostavno trudimo da tu priču završimo zajedno sa Hrvatskim ratnim zrakoplovstvom. Htio sam se još ovdje vratiti na kopnenu vojsku. Puškostrojnice. Mi otvaramo nabavu novih puškostrojnica. Mi hrvatske vojnike opremamo sa našim najmodernijim oružanjem koje proizvode naša VHS tvrtka. Naši vojnici su opremaju sa kacigama koje su trenutno najbolje na tržištu, 16 buš. Naši vojnici imaju na sebi izvrsne odore. Naši vojnici imaju na sebi izvrsnu obuću. Na ovakav način hrvatski vojnik kada dođe u misije
operacije, vježbe, on je prepoznat kao takav, kao izvrsno opremljen vojnik. I svim onim našim saveznicima, partnerima koji imaju puno veću opremljenost i puno su brojni od nas, cijene nas. Cijene nas prije svega zbog našeg nastanka. Pobjede u Domovinskom ratu, onog duha hrvatskih vojnika, hrvatske vojske, hrvatskih branitelja koji se dan danas osjeti unutar hrvatske vojske, i kao takvi smo uistinu najbolje ocjenjeni u svim mirovnim misijama operacijama, a onda će još doprinijeti naravno i ova zapadna tehnologija koja će zamijeniti istočnu. Ako se vratimo još na Rafale, to će pretpostavljam zanimati i naše gledatelje. Je li se njihova cijena značajno promijenila ili nije opet zbog ove ukrajinske krize? Bilo je u nekim medijima da ćemo ih platiti više nego što smo se dogovorili. Je li to uopće istina? Temu je opet nametno čovjek koji je bio pozvan da sudjeluje u samom procesu, govorim konkretno o predsjedniku Milanoviću, o uredu predsjednika, pa čak i o predsjedniku saborskog odbora, koji su rekli da oni ne bi sudjelovali u radu među resorne skupine koja je bila sastavljena i od ljudi iz glavnog stožera, iz ljudi iz obavještajne zajednice, ali isto tako i ljudi iz Ministarstva obrane, ali i drugih resora koji su promatrali ne samo svrhovitost materijalnog resursa, nego isto tako i sa političkog aspekta, ali isto tako i sa financijskog, na koji način će se ovakva jedna nabavka dugoročno odraziti na kompletan proračun. Ono što sam ja siguran da je kompletna oporbena priča tražila je u biti što su oni radili u tom cijelom procesu, to je podmetali klipovi jer su željeli da se taj proces ne završi ovako uspješno kako se završio. Spomenuli ste obavještajnu zajednicu. Imamo li dalje problem zbog neslaganja predsjednika i premijera oko čelnika VSOE? Dopustite, završimo ovu temu pa ću vam se vratiti. Može. Dakle, cijena se nikada nije mijenjala. Cijena u sebi je imala onu cijenu koja je bila ugovorena u samoj nabavi, ali imala i drugi dio troškova koji su se odnosili, koji se odnose upravo na boravak sada pilota i tehničara, na njihove dnevnice, troškove smještaja i tako dalje, na infrastrukturu koja će biti u funkciji Rafala, govorimo o halama i radionama, znači sve ono što će biti u funkciji održavanja Rafala, i isto tako govorim o indeksaciji cijena s obzirom na koje inače klauzula svakoga pravnog posla koja se odnosi na višegodišnje razdoblje. I onda se na stavku PDV-a koji u biti Republika Hrvatska će doslovno sa glave Ministarstva obrane prenijeti na Ministarstvo financija. Dakle, novac ostaje u Hrvatskoj. Ali je bila zgodna tema da su u tom trenu isti ovi ljudi koji su željeli svoj proces neuspješno završi, oni su ga kasnije plasirali da je riječ o nekakvim mutnim poslovima. Sjetite se da su tražili ugovore koje su htjeli objaviti javno, isto kao ne poštivajući ovu klasifikaciju dokumenata kao što to danas čine. Dakle, to je jedna praksa. Pitali ste me za ravnatelja VSOE, Dakle, koliko uopće smijemo o tome govoriti, mislim? Ma možemo. Istraga je znači u tijeku. Na taj način jednostavno tijela treba odraditi svoj posao. Što se tiče ravnatelja Kindera, ja sam rekao kogod ga poznaje da zna da nije sudjelovao sigurno takvim nekakvim poslovima koji su se pojavili u javnosti da se događali. Dakle, njega kao čovjeka sigurno nećemo naći u tom procesu. Ono što je sigurno da kao zapovjednik, kao general, treba i osjeti određenu odgovornost prema tome. Ono što se nije smjelo dogoditi s obzirom na riječ o obavještajnoj zajednici, a opet je inicirao sam Milanović, a to je da je išao smijeniti ravnatelja preko medija. Što se ne radi. Isto kao što se od mene tražilo da ja kažem tko će biti budući ravnatelj. Neću ga nikad reći o medijima, dakle on će se dogoditi sukladno proceduri. To je da će dobiti prijedlog u istom trenutku i premijer i predsjednik, dakle koji ide na prijedlog ministra, moraju se složiti, odnosno ako se slože, idemo korak dalje prema Saboru, odnosno imenovanju osobe od koje ja očekujem da će unutar vojno-obavještajne agencije uistinu napraviti jedan posao koji očito da treba biti puno, puno dublji s obzirom na probleme koje se pojavljaju po drugi put. Hrvatska se strateški odredila kao dio Europske unije, kao članica NATO saveza, a i s tim zapravo, što naravno ovisi i o financijama, planiramo zamijeniti svo ono staro oružje još iz vremena Jugoslavenske narodne armije. Na tom putu se Republika Hrvatska do sada uglavnom snažno oslanjala na Sjedinjene Američke Države, dok u zadnje vrijeme, evo što su nam i Rafali konkretan dokaz, se
poslanjamo zapravo i na europske proizvođače, konkretno na Francusku i protuzračni sustav kojega ste vi spomenuli, Mistral. Da li se zapravo u tom nekakvom pogledu na nekakav način planira strateški odmaknuti na neki način od Amerike ili ćemo biti negdje između pa ćemo dio opreme i dalje uzimati od, to je skupovati od Amerikanaca, a dio, na primjer, od europskih partnera ili ti možda Francuza? Dakle, mogu se vratiti ovako na sam početak svoga mandata, mm-hmm. kada je premijer jasno postavljao ciljeve ispred resora. I 4 cilja su bila. Prvi cilj je bio Pelješki most, cjelovitost hrvatskog teritorija. Drugi cilj je bila eurozona, treći cilj je bio šengenski prostor. A ovaj četvrti koji se odnosi na obranu i sigurnost, odnosno odvraćanje, je cilj koji bih ja rekao da radi jednu potpunu integraciju Republike Hrvatske kao NATO članice. Mi smo kao NATO članica 14 godina. Uh-huh. I bili smo NATO članica upravo s ovim materijalnim resursima, kako sam rekao, među saveznicima uvijek priznati. Bili smo priznati zbog hrvatskog vojnika, sposobnosti koje imaju. Međutim, sa zamjenom sve istočne tehnologije, istočne proizvodnje koje imamo unutar sustava Hrvatske vojske, događa se da je jedna kompletna integracija kao NATO zemlje EU članice. Na ovakav način treba promatrati svaku granu. Unutar svake grane postoje određeni resursi, prije svega koji odgovaraju nama s obzirom na naše brojne stanje, koji odgovaraju nama sa našom konfiguracijom terena, koji odgovaraju nama sa našim financijskim mogućnostima, sa onim što se uklapamo prema našim NATO strateškim ciljevima. Jednostavno možete ocijeniti, primjerice, spominjao sam srednju pješačku brigadu. Mi imamo tenkove kakve imamo. S druge strane imamo Patrije kakve imamo. I bila je priča hoćemo li ići na mišovitu brigadu ili će biti ili isključivo gusjeničarska ili će isključivo biti toškači. Mi smo napravili mišovitu. Jer kad pogledate samo konfiguraciju terena Republike Hrvatske za Slavoniju, blato, teški uvjeti, gusjenica je uvijek ta. I dakle, kombinacija Bradleya i Patrije je ono nešto što će nama biti značajno. Da li je to mogao biti tank nekakve modernije proizvodnje zapadne, kao što je recimo europske proizvodnje, kao što je to recimo Leopard 2? Mogao je, ali pod kojim novcima? I da li je u ovom trenutku nama kao NATO zemlji članici tako nešto potrebno? Svi bi ga voljeli imati u sustavu. I na taj način treba promatrati. Ista stvar, što se tiče Rafala, mi smo imali nekoliko proizvođača na natječaju. Od F-16-ica, Eurofightera, uh-huh. Saba, odnosno ovoga Gripena i Rafala. Dakle, ono što smo mi promatrali u Rafalima je upravo ona sposobnost koja se dobija na izgradnjom pilota na takvom avionu, takvih namjena, takvih sposobnosti, takvih sustava naoružanja. I to je bio razlog odabira. Kao i u ovom slučaju Bradley koji sam rekao za američku vojsku. Kada govorimo o mornarici, mi i dalje razvijamo projekte, prije svega sa talijanskom mornaricom, lovci mina, na koje računamo i da ćemo uvesti ih u sustav Hrvatske vojske, ali isto tako i gradnju višenamjenskog broda koji radimo. Ali zanimljivo je, to ste spomenuli, ali mornarica se, nažalost, evo godinama ipak držala po strani. Znamo da se nije u nju definitivno dovoljno ulagalo, ali vidjeli smo isto tako dosta medijskih natpisa, analiza oko mogućnosti nabavke korvete Hrvatske ratne mornarice. Što bi zapravo bila najznačajnija nabava Hrvatske ratne mornarice, to jest, je li to konkretno projekt koji se planira u nekoj bližoj budućnosti ili je to nekakav plan za, na primjer, narednih 10 godina, 15 godina? Svi sustavi se nabavljaju temeljem zahtjeva uh-huh. zapovjednika grane i glavnog stožera. Dakle, onaj trend kada su aktualizirala se pitanja poslije nabavke, odnosno izgradnje nesretnih obalnih ophodnih brodova koji se vuku još iz doba Milanovićeve vlade, pa do nabavke višenamjenskog broda, odnosno ovo koji vi upravo spominjete, do nabavke lovaca mina, pa i nekih manjih sustava. Ali da bi tu doprinio i radarski sustav na koji Hrvatska ratna mornarica upućuje i na neke druge sposobnosti koje smo imali poslije Domovinskog rata. Dakle, Hrvatska ratna mornarica je definitivno područje, kako ste sami rekli, nije se toliko ulagalo i mislim da tu su morali bi biti aktivniji
i raditi upravo ovakve zahtjeve kako to čine kopnena vojska i Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Ja sam to nekoliko puta rekao i zapovjedniku Hrvatske ratne mornarice, ali i načelnik glavnog stožera koji je biti pripadnik bio same ratne mornarice. I mislim da se tu u konačnici svi slažemo da bi određene projekte trebalo aktualizirati, pojedine projekte bi trebalo možda i napustiti, ali isto tako voditi računa prije svega što je Hrvatska ratna mornarica unutar cijele kompletne NATO priče i za čega nama treba upravo višenamjenski brod, odnosno za čega nam treba lovci mina i koje mi sposobnosti sada imamo kao dio specijalnih postrojbi unutar Hrvatske ratne mornarice, po čemu smo recimo sada najcjenjeni. Naša je dužnost će zapravo čuvati Jadransko more sa Talijanima. Pazite ovako, bez sve tri komponente su vrlo bitne za čuvanje prije svega granice Republike Hrvatske, Hrvatske kao NATO članice, ali i NATO prostora. Ako to ne bude Hrvatska kopnena vojska imala potporu iz zraka, isto kao i mornarica, ili mornarica čuvala kopnenu vojsku, dakle sve tri komponente nisu uzalud razvijene unutar Hrvatske vojske. One su značajne za Hrvatsku vojsku i na takav način čine upravo njenu sposobnost. A kako je vaše mišljenje o zajedničkim inicijativama Europske unije oko nabavke oružja? To je da li Hrvatska ima u planu na razini Europske unije također zajednički sudjelovati u takvim nabavkama oružja, pa možda i povoljnije proći, uštediti. Postoje li uopće takve mogućnosti? Dakle, ovako, što se tiče samih korištenja uopće europskih mogućnosti, resor obrane je bio jedan od resora koji nije imao tu mogućnost korištenja kao recimo druge resore, nisu imali mogućnost korištenja uopće europskih sredstava. Na ovakav način otvara se prije svega mogućnost jačanja zajedničkih savezništva partnerstava, pogotovo tamo gdje imate iste ili jednake sustave ili jednake sustave namjene i možete pribavljati kroz zajedničku količinsku nabavu određene povoljnije uvjete za nabavku sredstava, smanjenje rokova, pogotovo ovako izraženim uvjetima kako su danas. Mi do sada nismo sudjelovali njima, ono što je definitivno neke sam spomenio i sada, kao što je Sky Shield ili neke druge koje će se pojavljivati, da su nam od interesa, gdje ćemo se uključivati. I na takav način promatramo svaku mogućnost unutar Ministarstva obrane, naravno sukladno našim zahtjevima koji sam spomenuo već da su iskazani kroz naš dugoročni plan razvoja, koji moram prije svega reći da je napravljen upravo s ovim ciljem. Ali sjećam se onog prvog trena kad sam došao u resor obrane, kada smo promatrali proračun i ove zahtjeve koje smo imali od ministarstva, od raznih zapojnika grana, sam shvatio u biti da nama nestaje taj potreban jedan jedinstveni koncept. Jer gledajte, rekli smo, zahvaljujući Andreju Plenkoviću dubokom razumijevanju obrane i sigurnosti Republike Hrvatske, ulažu se sredstva u obranu i sigurnost, ulaže se u Hrvatsku vojsku. Međutim, ja želim napraviti, kreirati dokument koji će dati jasan pravac za izučih 10 godina da onaj ministar koji dođe poslije mene nema ovakvu situaciju da mora krenuti od samih početaka slagati nešto. Jer ako sam sad rekao Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, da integrirani sustav je taj i ako ćemo ga mi riješiti u 5 do 6 godina i rekao sam imamo kratkoročne, srednjoročne i dugoročne ciljeve, nemoj se zaustaviti na kratkoročnom cilju i doći sljedeći ministar reći, a ne, ja to mislim da je drugačije. Dakle, nije DPR radio ministar Banožić ili neko od njegovih u kabinetu. Mi smo ga kreirali sukladno onome što je rekla struka. Generali, zapojnici, grana, ljudi koji se bave jednostavno promišljanjem o modernizaciji i opremanju Hrvatske vojske na koji način to učiniti. I zato kažem integrirani sustavi. Da bi prepoznali nešto kao mogućnost financiranja u budućnosti, vi to morate planirati. Na ovakav način mi možemo promatrati ovakve upravo inicijative na koji način graditi nešto u 2026, 27, 28. godini. U konačnici, kad sjedite na sastancima, neovisno da li to bilo sastanak na razini ministara u Briselu ili nekakva druga organizacija poput Europske razvojne agencije, obrambene agencije, možete komunicirati na jednostavan način. Kažete, da, mi planiramo u 26. godini opremiti Hrvatsku ratnu mornaricu sa dva proda te i te namjene. I tražite među svojim partnerima zemlje koje to čine ili imaju potrebu činiti. Na taj način se lobira za korištenje sredstava. Ta mogućnost je zapravo otvorena. A recite, spomenuli smo već taj dio priče, ali je dosta bitan. Projekt nabave patrolnih brodova za mornaricu, to je produkt hrvatske pameti, to je činjenica, ali već se jedno izvjesno vrijeme, nažalost, nalazi u problemima. To je nakon što je isporučen prvi brod. Projekt je probio sve svoje vremenske rokove, a isto tako, pitanje je što će biti u konačnici od toga. Hoće li taj projekt biti možda stopiran ili neće? Što se tu razmišlja?
Dakle, riječ je o projektu koji je potpisan za vrijeme, evo sad ću tu, ja bi zločest, pa ću reći za vrijeme Milanovića vlade kao premijera, 2014. godine sa tvrtkom krenulo se u projektiranje. Od onda je u projektiranju nekoliko puta mijenjena tehnička dokumentacija da bi se došlo do prototipa. E, kad je napravljen prototip, onda je polako tvrtka očito počela ulaziti u određene probleme. Iza toga je u tom periodu sklapano nekoliko aneksa ugovora i kao takvi oni su mene dočekali u nekakvom procesu kada se trebalo graditi upravo ova četiri broda koja je na osnovu prototipa, odnosno ispravne tehničke dokumentacije. Ono što sada imamo, to je graditelja kojeg ja tražim da se jasno izrazi sukladno Zakon o obveznim odnosima, odnosno ugovoru, na koji način će završiti taj proces u korist Republike Hrvatske. Ne mogu dobiti očitovanje i morao se uključiti državno odvjetništvo koje vodi cijeli ovaj sad daljni postupak na koji način završiti uopće priču oko obalnih opornih brodova. Graditelj nemušto se tu izvlači, vidjeli ste po nekakvim medijskim istupima koje su imali, bez jasnog konkretnog odgovora, ali se može završiti. Meni samo treba taj zadnji papir na kojem će jednostavno se biti izjašnjena mogućnost da možemo ili ne možemo, ako ne možemo temeljem postojeće dokumentacije onoga što je do sada napravljeno, tražiti novi ugovor sa nekim drugim graditeljem i završiti to na korist Hrvatske vojske. Nažalost, brod je trebao biti kao hrvatski produkt ponos i ono što su iskazale pojedine druge zemlje, ne članice NATO-a, su željele imati takav brod u sustavu. Međutim, evo, dok se ovo jasna priča ne razjasni što se to čini sa brodima Hrvatske vojske, imamo suradnju sa državnim odvjetništvom i tako se ovdje trebamo. Znači, taj dio biće zapravo još na vagi. Ne zna se hoće li se nastaviti i hoće li se odustati. Nastavit će se, sad je pitanje samo načina. Da li će se to dogoditi unutar broda Splita, odnosno ove njihove tvrtke BSO, ili će se to učiniti u nekom drugom brodogradilištu. To je ono što ja sad očekujem od graditelja temeljem naših potpisanih ugovora, aneksa ugovora i Zakona o obveznim odnosima da se izjasni. Pad drona u Zagrebu je pokazao zapravo poprilične nedostatke koje smo, evo, možemo već sada govoriti, iako još uvijek nisu došli Mistrali kod nas u Hrvatsku, sve probleme koje imamo trenutno sa protuzračnom obranom. Vi ste činjenica promptno krenuli u rješavanju te problematike. Što se tiče samog protuzračnog sustava srednjeg dometa, ima li MORH u planu, osim, znači, samog sustava srednjeg dometa, francuske proizvodnje, pretpostavljam da će biti proširivati to, ili u kojem roku se planira konkretizirati taj dio priče oko protuzračne obrane? Mislim da sam u ovim jednim od prvih pitanja dao odgovor. Mm-hmm. Dakle, riječ je o integraciji sustava koji će prije svega bazirati se na Rafalima, na oružanje koje ima Rafal, sustavu kratkog dometa Mistral, isto tako modernizaciji radarskih sustava, a samim tim i nabavke sustava srednjega dometa. Na ovakav način, ovakvom integracijom, zajedničkom komunikacijom između sustava i dobijete cjelovito rješenje. To je u redu, ali što u periodu dok to još uvijek nemamo? Dakle, ono što smo radili od prvog trenutka, to je kao NATO članice, osvrnite se na savezništvo zemalja članica NATO-a, koje vidimo je baš na primjeru drona koji ste spomenuli, koja je bila mnogo puta tema u javnosti, da jednostavno je u onim prvim početcima sukoba u Ukrajini nitko nije bio svjestan te situacije izloženosti hrvatskog prostora kao zemlje članice NATO-a, ali isto tako i prostora i Rumunjske i Mađarske, prostorom koji su taj dron je proletio, da nitko kao, a iako su zemlje članice NATO-a, nisu reagirale. Mi smo na našim sastancima unutar NATO saveza jasno to naglasili i u konačnici sa našim saveznicima kroz koje se to dogodilo, da je izostala reakcija. Jer kad uđete uopće u taj svijet obavještene zajednice, radarskih sustava, dakle, oni kupe podatke, na koji način promatraju, skupaju podataka koji se u ovom trenutku paljaju iznad hrvatskog neba, vidite u biti da obveza kao NATO članica upravo dolazila sa te mađarske strane. Da, mađarske strane, koje nažalost oni nisu reagirali i onda se tu postavilo uopće pitanje funkcioniranja NATO. Iza toga mi smo imali i u Poljskoj, što je bio preko oko mjesec i pol dana, pad sustava S-300 unutar Poljske, gdje nažalost su bile žrtve. Hrvatska je tu imala sreću u onom malom prostoru da se upravo to dogodilo na terenu gdje nije bilo velike materijalne štete, nije bilo žrtava i sva sreća da je to tako završilo.
Kao vidite koliko su se bitno promijenile okolnosti, promatranje problema, političkog problema prije svega, nažalost oporbeni zastupnici tu su koristili mogućnost za napad i na mene i na Ministarstvo obrane sposobnosti Hrvatske vojske, razmišljajući koliko su oni pri tome doprinijeli u ovim svim godinama neulaganja. Tu se javnost poprilično uplašila. Pa naravno se i trebalo se uplašiti. Znamo li mi danas, to jest kada ćemo smjet znat odakle je zapravo taj dron došao, od koga je poslao, je li on zalutao, jer i dalje je dosta nagađanja. Ukrajinci pa Rusi, pa Rusi pa Ukrajinci. Konkretno, nažalost, dakle, istraga što se tiče same obrade drona, odnosno onoga naoružanja koje on ima u sebi, koje isto tako bilo pobijano u javnosti, to se morate isto sjetiti, ne za kom je to bilo u interesu da tako prezentira neistinu hrvatskoj javnosti. Ja sam rekao da bio je unutra bio naoružan. Prema onim oznakama koji su bili, struka tvrdila da nedvojbeno da riječ o aviobombi i određene proizvodnje. Državno odvjetništvo je to potvrdilo i tu je priča jednostavno Hrvatskoj stala. Sve ostalo se događa na osnovu obavještenih podataka i onoga gdje će se istraga nastaviti kada se dođe do konkretnih saznanja temeljem prije svega prikupljenih podataka od drugih zemalja saveznica i ja sam siguran da će to doživjeti svoj nastavak. Do tada ono što mi trebamo raditi to je baviti se prije svega jačanjem protuzračne obrane što činimo, baviti se ovim što sam rekao našim saveznicima, promatrati dobro što se događa na tržištu i nabaviti toliko željene sustave u ovom trenutku. Imate li informaciju ili netko možda snosio odgovornost sa mađarske strane zato što, eto, letio je objekt od 6 tona? Ja sam tada u razgovoru sa tadašnjim ministrom obrane Benkom i, evo, i sa sadašnjim ministrom razgovarao o toj temi. Čujete, oni imaju razne promjene, imali su izbore između ta dva ministra, da li je bilo nešto vezano za taj događaj ili bilo za nešto druge, teško je to sada ocijeniti. Ono što znamo sigurno da smo svi složili da reakcija nije bila dobra. Nadamo se da se tako nešto neće više dogoditi. A ono što zanima naravno sve nas, ne smijemo zaboraviti na naš turizam, ne smijemo zaboraviti na našu Jadransku obalu koja je uistinu prekrasna, ali isto tako i na požare koji su poprilično česti. Pojavili su se i određeni problemi sa održavanjem protupožarne flote Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Kakva je situacija ove godine konkretno za to? To je da li će Hrvatska spremno dočekati tu protupožarnu sezonu sa spremnim kanaderima, ali isto tako i helikopterima. Dobro, tu su prije svega u sustavu kanaderi i traktori. Helikopteri su naravno, tu je bili podrška protupožarnoj zaštiti. Kao takvi Hrvatska vojska uistinu možda najbolje pokazuje tu spremnost pilota da na kanaderima koji su uistinu jedne starije proizvodnje, ali još uvijek najbolje izvedbe kanadera koje u ovom trenutku postoje u svijetu. Kanaderi kao proizvod tvrtke koja je nekoliko puta mijenjala vlasnike, nisu se stabilizirali kao projekat unatoč tome što je sada Viking vlasnik i što se kroz zemlje članice koje su potpisnice Rescue programa spremne, iskazali spremnu za nabavku još kanadera, konkretno Republika Hrvatska je iskazala spremnost za dva, gdje ukoliko se pokrene proizvodnja mi želimo nabaviti te nove kanadere i tu taj posao vodi Ministarstvo unutarnjih poslova. Ja sam siguran da će na taj način Hrvatska se uključiti u nabavku novih tipova. Ovi stari tipovi imaju svoj izazov. Taj izazov prije svega se očituje u nabavkama rezervnih dijelova, ali isto tako tehničarima koji se nalaze kod nas unutar tvrtke ZTC koji su radili na održavanju kanadera. Vi ste vidjeli silne probleme koje se pojavili ljetos i prije svega s jednim dijelom nezadovoljstva radnika unutar ZTC-a, pa čak i nekakvim odlascima u druge zemlje koji su pokušali opravdati upravo tim nezadovoljstvom, ali isto tako nizom, ja bih rekao, obavještenih propusta koji se dogodili u samom procesu i održavanja, uprava je promijenjena. Ono što imamo na jasnim ciljevima uprave je da su upravo te situacije promjene unutar održavanja protupožarne eskadirile i kad govorimo o kanaderima, kad govorimo i o air traktoru, na taj način dočekamo spremniju protupožarnu sezonu. Ono što moram pohvaliti u ovom trenutku, to je dakle našu protupožarnu eskadrilu, njihove pilote, tehničare koji rade na održavanju i gledajte, kad dođe ona sam jek turističke sezone, to uistinu se radi
punom parom, čak u jednom trenutku mislim da je bilo i po tri kanadera koji su održavali preko noći da bi za sutra bili spremni. I koliko god to u javnosti činilo s obzirom na ove članke koje imamo, to je uistinu su sjajni ljudi, ljudi koji imaju iznimne sposobnosti, koje su cijenjeni u svim zemljama, gdje su imali prilike poslužiti ljudima prije svega u zaštitu od požara. Turska, Grčka, koje su isto tako zemlje koje imaju bogate turističke sezone, velik broj ljudi, ogromna požarišta. Naši su piloti bili prepoznati kao takvi koji su bili biti najbolji u gašenju požara. Slovenija, Bosna i Hercegovina, puno male zemlje. Pitajte ljude što govore o našim pilotima, kanaderima, što su učinili u onim najtežim trenucima požara, evo sad u Sloveniji kada je bio ili Bosni i Hercegovini kada je gorilo. Dakle, možemo gledati u talijanske kolege koji imaju tri puta veću materijalni resurs, odnosno veći broj kanadera, imaju puno niži postotak operativnosti, odnosno resursa koji je operativan u tom trenutku kada dođe turistička sezona. A koliko godina jedan takav pilot može uopće raditi? Dakle, imaju oni svoju dinamiku kada pilot ulazi u sustav, koliko se razvije, koje iskustvo prenose na svoju stranu. To je sada manje bitno. Ono što je bitno da recimo neki dan sam bio u Velikoj Gorici u srednjoj školi koji radi sa zrakoplovnim tehničarima. Sami onog trena kad pričate s tim učenicima, kada su nabavljeni sada Black Hawk helikopteri, kada su dolaze Rafali, odmah vidite da se taj broj ljudi povećava unutar škola i da žele ljudi ratnata. Tako će vam biti što se tiče i ovog dijela. Dakle, kad se pojača ponovno novi materijalni resurs, kada dobijate nove certifikate, idete na nove edukacije, novo se razvijate, automatski s tim se pojavljuje atraktivnost samog zanimanja. Ovdje prije svega govorimo o ljudima koji rade u održavanju, koji su bili dio nekadašnjega zavoda, pa su imali nekakvu određenu rekonstrukciju zavoda, prešli su tvrtku od koje se očekivalo da funkcionira na tržišnim osnovama, a s druge strane da ipak bude primat održavanje materijalnog resursa koji je u funkciji sigurnosti države. I u tim svim procesima se uvijek događala nekakva slabost. I mi sada imamo recept koji u pravilu treba u vrlo kratkom vremenu stvoriti određeni broj ljudskih kadrova koji mogu nositi se sa izazovima starije tehnike. Onog trena kad nabavite novu tehniku, dolazit će novi kadrovi, pojavljivat će se nove materijalne izazovi za te ljude. Novo učenje. Ali mi smo sada nalazimo upravo, kao i ono što sam rekao, vezano i za MIG-ove, za Rafale. Dakle, ostali s jednim dijelom starog sustava koji je dobar, koji nama kao zemlji u turističkoj sezoni služi fantastično, ali svi gledamo u nešto novo i na taj način se slažete. Ono što nas treba zanimati, dakle, protupožarna sezona ove godine, ono što smo osigurali unutar Ministarstva obrane, ja kao ministar, dovoljno sredstava financijskih da se ta priča završi i uistinu pomoći i ZTC-u kroz Hrvatsko ratno zrakoplovstvo vidjeti da se uključi što je veći broj aktivnosti kako bi dovoljan broj bio kanadera i traktora spremno, operativno, dakle, prije same turističke sezone. Naravno da 100% spremnost svih kanadera, dakle svih air traktora, nikad nije bila niti će biti, niti kad pričate sa strukom, pilotima i tehničarima, nije niti potrebna da bude. Dakle, ono što mi moramo imati, to su dovoljan broj kanadera da mi možemo reagirati na požare, kao što vam recimo ne bio prvi najveći na početku turističke sezone u Skradinu, kada ste imali doslovno baranje rekorda u broju bačenih vodenih bombi koje su u tom trenutku spašavale Skradin i okolice. Odnosno ne Skradin, nego Bidi oko Šibenika. Raslina je bila i ovaj dio, ispričavam se, nije bio Skradin u pitanju. Raslina i ovaj dio. Dakle, na taj način smo pokazali, unatoč tome što je taj dan je bilo sve puno članaka o medijima, Hrvatska vojska neće se moći obraniti, nema dovoljna broj kanadera, a na kraju oboran rekord. Mislim da imamo tu jednu potrebu u medijima stvoriti jednu temu. U ovom slučaju, uistinu treba pustiti struku, struka radi plan na koji način se pripremaju piloti, tehničari i potrebni materijalni resursi za gašenje požara i prepustiti se njima. A ove komentare koje dolaze sa strane... Nisam vas mislio pitati ovo pitanje, ali upravo taj dio priča oko medija jako je bitan. Često se upravo u hrvatskoj javnosti puštaju određeni podaci, određene informacije koje možda čak i ne bi trebale biti javne.
Konzultiraju li se uopće neke kolege i kolegice iz medija uopće konkretno sa Ministarstvom obrane ili sa vašim ljudima oko određenih tema? Ili su to često nagađanje i špekulacije koje poprilično štete ugledu Republike Hrvatske? Često imamo nagađanje i špekulacije, onda se očekuje da bi to ministarstvo trebalo demantirati i onda tu ulazimo u nekakva područja koja po meni uopće ne bi trebalo biti. Da li to riječ o osobno o ljudima koji rade unutra, pa evo sad recimo konkretan slučaj za vojnu sigurnost, ja ga ne komentiram. Ali u medijima već nekoliko puta su izlazile teze, članci gdje se stvaraju pretpostavke, a u biti ćemo i tek znati kada istraga završi, u kojem je obimu i na koji način se nešto događalo. Tako je mi reći i u protupožarnoj sezoni, i u nabavkama pojedinih sustava, i unutar stanja, unutar Hrvatske vojske, što ja recimo ne volim, jer mislim da je Hrvatska vojska u biti ta koja prema svim istraživanjima narod u Republici Hrvatskoj ima najveće povjerenje. Ja sam pokušavao pronaći, razgovarali se u jednoj još europskoj zemlji, to jest europskoj članici, na način kako se često kod nas komunicira u medijima, o vojsci, o naoružanju. Mislim, imate li vi podatak ili imamo još neki primjer u svijetu gdje se, pa evo možemo reći i u cijelome svijetu, da se na ovakav način javno govori o nizu stvari koje su temelj obrane suvereniteta jedne zemlje? Ja iskreno nisam pronašao, ali ovo što je još mi teže tu poziciju komunicirati zbog samog ovog načina koji predsjednik Republike radi i prema meni kao ministru obrane, ali isto tako prema cijelom sustavu. Ja sam bio puno puta na sastancima, pogotovo na najintenzivnijem razdoblju komunikacije gdje vas drugi kolege ministri pitaju pa šta se događa kod vas. Šta mislim, mi smo, pazite, zemlja EU članica, NATO članica, imate jednu ozbiljnost kad sjedite za stolom, pregovarate, imate zahtjeve, imate očekivanja, onda vam se događa nešto u medijskom prostoru poput nekakvih teza gdje onda kažete, e čujte, ali nije to istina. Jel? Mislim da bi bilo korisnije za hrvatski narod da dobijaju istinite informacije, da te informacije budu uvijek bazirane na jednom jasnom dokazu, da ne bude špekulacija, da ne bude nagađanja, jer sama ona sigurnost koju ljudi traže u svom okruženju gdje je razvio obitelj, razvio dom, razvio svoju investiciju, je upravo ta koja treba biti podloga za naš bolji razvoj. Do sada je Hrvatska poslala dosta vojne pomoći Ukrajini. Što se dalje planira upravo u tom smjeru? To jest konkretno, vi ste se nedavno i vratili sa sastanka NATO saveza vezano za tu temu. Puno se također i špekuliralo, između ostalog i u javnosti, o tome što bi Hrvatska još mogla ili trebala poslati. Pričalo se i o 14 helikoptera Mi-8. Kojima će uskoro prije svega isteći resursi. To isto trebamo očito puno puta i naglasiti u hrvatskoj javnosti. Oni će svakako u ovom trenutku i pomoći Ukrajincima u obrani suvereniteta njihove zemlje. Imaju i znanja za održavanje takvih sustava, ali hoćemo li mi onda dobiti nekakav popust prilikom nabavke nečega novoga? Realno poklonit ćemo ljudima koji su u potrebi 14 helikoptera. Dakle, sad će biti godinu dana od kako je rat u Ukrajini, odnosno ruska agresija na Ukrajinu započela. Vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem od prvog trenutka jasno stala na stranu Ukrajine, jasno dala podršku ukrajinskom narodu i kroz financijsku i političku i materijalnu tehničku pomoć. I na taj način nikada se nije hvalila u prostoru što čini. Prije svega, je li je smisao pomoći Ukrajini? Mi znamo, bili smo u Domovinskom ratu, znamo kako je u tom trenutku bilo potrebno imati prije svega političku, financijsku, ali isto tako i materijalnu pomoć za sredstvima koje su ljudi trebali na crti obrane. Sve oznake su klasificirane. Sve od naše odluke su klasificirane i kao takve nisu za komunikaciju javnosti, neću ja komunicirati ni u ovom trenutku, ali ono što ću reći da ne samo u nekakvoj bilateralnom ovom odnosu, da se traži bolja pozicija za naše buduće sustave, nego u konačnici i sredstva Europske unije i samo promišljanja svih zemalja članica NATO-a je u pravilu da se vidi na način da se razmišlja o sustavu koji odlazi, ali o sustavu koji će zamijeniti onaj dio materijalnih sredstava koji su otišli za Ukrajinu. I naravno da ništa od tih sredstava nije otišlo iz Republike Hrvatske prema Ukrajini, a da to nije bilo na prijedlog, suglasnost ili odobrenje samog glavnog stožera, zapovjednika grana koji znaju što u ovom trenutku imamo na raspolaganju, isto tako usklađeno s onom nabavom što ćemo nabavljati. Mislite li da smo trebali upravo kod te donacije oružja možda to učiniti u nekakvoj
tišini, većoj privatnosti, jer često su neki govorili i spominjali, pa i sami gledatelji, da su mi to trebali ono potiho pomoći nekome. To jest, je li samo ministarstvo iskomuniciralo da to ode sve u javnost ili ipak neki drugi? Ne, nama je upravljeno nije ništa otišlo u javnost. Uh-huh. Ako ćemo iskreno, i ona prva odluka kad je bila, kad je bio možda najveći intenzitet novinara u biti za iskazivanje interesa šta je to otišlo, ja sam dao nekakvu okvir unutar kojega nije bilo jasnih podataka i to sam učinio ciljano, jer mislim da ovakve stvari uistinu trebaju ostati klasificirane. Ono što trebamo raditi, to je na sigurnosti nas, hrvatskih građana, zemlje članice NATO-a, zemlje članice Europske unije, i ono što treba pokazati da smo uistinu saveznici kakvi nas smatraju, ono što sam rekao, najbolje ocjenjeni. Mislim da tome nije doprinjela ova situacija, recimo konkretno što smo imali sa vojnom pomoći, odnosno EU misijom vojne pomoći EU MAM u Saboru. Još žalostnije bilo je što sam ja neki dan imao na vladi odluku koje se također radilo o vojnim vježbama izvan zemlje i unutar zemlje, dakle i gdje mi prelazimo granicu, ali isto tako da druge vojske prelaze granicu unutar Republike Hrvatske, gdje je tada predsjednik je dao suglasnost bez ikakvog propitivanja, a to je recimo učinio upravo na ovoj vojnoj misiji EUMAM, gdje me čak usporavao proceduru da radim nešto protiv Ustava, da radim nešto mimo zakona, iako tada niko nije znao reći što radi mimo zakona, ali to su tvrdili. I na taj način su doveli do pozicija strane nešto odlučivati u Saboru dvotrećinskom većinom. Uh-huh. Na taj način Hrvatska vojska, ja bih rekao, izgubila na osnovu odluke onih 50 i koliko 4 saborska zastupnika koji su glasali protiv ili se još jače nisu ni pojavili. Neki su čak izbjegli tu odgovornost da dignu ruku za ili protiv. I nanijeli su štetu Hrvatskoj vojsci, prije svega kao zemlji saveznici, da ja danas na bilateralnim sastancima objašnjavam ljudima zašto mi nismo tamo, šta se to dogodilo u Saboru i zašto neko protiv toga da hrvatski časnici sjede u zapovjedništvu u Briselu, u Njemačkoj, u Poljskoj, zašto naša vojska ne može iskazati sposobnost kada je riječ o prije svega spašavanju života, kada govorimo prije svega o razminiranju, kada govorimo prije svega o pružanju sanitetskih potreba u nesrećenima, zašto hrvatska vojska kroz te module nije mogla sudjelovati na takav način. Mislim da je konkretno najviše način izgubio hrvatski vojnik upravo. Hrvatski vojnik je izgubio, nažalost, voljom saborskih zastupnika koji čak se neki vole prikazivati kao nekakva desnica, kao nekakav suverenitet ove države. U biti su pokazali sa ovom odlukom da apsolutno razumiju niti suverenitet hrvatske države, ali isto tako ni našu važnost unutar cijelog ovog sustava. Moramo isto i kroz Ministarstvo obrane gledati onu činjenicu da je vojna industrija nešto što uistinu donosi jako puno novaca, nosi veliku zaradu. Postoji li mogućnost Hrvatske tvornice streljiva? Da li uopće ta ideja još uvijek aktualna, živa? Radi li se išta po tom pitanju? Naravno da je. To je želja, evo, i mene osobno bila kada sam došao u mandat. Naravno da je ovo sve što se tiče tržišta naoružanja u Ukrajini bitno poremetilo tržište, to kako god ima veze da li kroz streljaštvo, lovstvo ili bilo koji oblik sa nabavkom streljiva, vidi da se pojavljaju problemi na tržištu. I to nije problem Hrvatske, to je problem cijele Europe. Tvornice sve rade na tlu zapadnih zemalja maksimalnim intenzitetom, ne bi li se nadomirale sve potrebne količine koje se u ovom trenutku troše. I definitivno ta jedna neovisnost tvornice streljiva, ne samo za hrvatsku vojsku, nego i za MUP, ali isto tako rekao sam civilni sektor streljaštva, lovstva, zaštitarske službi, pa i sami proizvođača naoružanja kao što je HS Produkt bi imala itekako jednu težinu. Naravno da u tim našim razgovorima razgovaralo se ne samo o proizvodnji pojedinih kalibara koji se odnose na vojne potrebe ili službene potrebe, ajmo tako nazvati, nego i ovaj dio civilnog sektora, nego se razmišljali o određenim problemima koji su realno isto ostali iz Domovinskog rata po pitanju naoružanja. Govorimo o cipovanju oružja koje u ovom trenutku, recimo konkretno HS Produkt radi u drugim zemljama, jer ga mi u ovom trenutku nemamo u Hrvatskoj. Govorim konkretno o balističkom centru koji bi bio značajan i za proizvodnju novog naoružanja, ali i za postojeće, i na taj način zatvoriti jednu tu cijelu priču. I to je ono što smo razgovarali u suradnji sa našim partnerima, ali isto tako i nositeljima u pojedinim resorima koje sam spomenuo, i Ministarstvo unutarnjih poslova i isto tako i Lovački savez i Streljački savez, ali isto tako i Ministarstvo obrane i ostale sastavnice koje trebaju biti uključene u taj jedan proces, jer prije svega govorimo
o sigurnosti Hrvatske države i sa stajališta Ministarstva obrane da imamo dovoljne količine streljiva po stabiliziranim cijenama, ali isto tako ono što će se odnositi sutra kada ovaj nesretni rat u Ukrajini završi na prije svega našu jednu neovisnost po pitanju budućih funkcioniranja ovih službi. Ali nažalost skladišta se trebaju napuniti. Skladišta mi što se tiče količina mi imamo tu upravo zbog ovih naših odnosa koje sam rekao sa našim saveznicima, kratkih odnosa mi nabavljamo streljivo. Dakle, nema mi problem ostatka streljiva bez obzira što se priča o javnosti. Ono što nas treba zanimati, ono što sam rekao, prije svega stabilnost i na taj način postanemo i igrači na tržištu. To ćete učiniti u ovim trenucima, prvenstveno vašim dobrim odnosima sa zemljama partnerstva. Ja sam rekao sada da imamo ovaj slučaj koji se odnosi na nas, na proizvodnju streljiva, koje nama nije problem iskomunicirati sa zemljom saveznicom koja ima vlastitu proizvodnju i reći ok, ajde ovaj postotak ili ova količina od ove godine treba ići nama. I to se može dogovarati na takav način, naravno uvažavajući sve pozitivne zakonske propise po pitanju javne nabave. Broj ljudstva u Hrvatskoj vojsci, je li on dostatan ili se planira povećavati broj vojnika u Hrvatskoj vojsci? Naravno da je dovoljan. To je jedna tema koja je uistinu podijeli društvo u Hrvatskoj. Kada govorimo o brojnom stanju, ne smijemo ga komentirati ovako u javnost. Brojka dovoljan, mislim da jasno govori da s obzirom na naše trenutno ustroje, popunjenost koju u ovom trenutku imamo i po pitanju aktivne sastave vojske, ali isto tako po pitanju pričuvnih sastava je dobra. Ono što će se pojaviti u budućnosti kao problem, a to je nakon 2008. godine, nakon zamrzavanja obvezno vojnog roka, odnosno uvođenje dobrog vojnog roka, to je broj ljudi koji ulazi u sustav, ali isto tako zakonski propisa koji su bili podešeni posljednjih 20 godina na smanjenje broja ljudi unutar Hrvatske vojske, polako dolazi do rezultata. Dakle, imate manji ulaz, a imate uistinu velik izlaz van. I to je ono što sam ja i najavio koncem godine kada je bilo pitanje hoće li se načelnik glavnog stožera Hranj ostati u vojsci, da je to naša tema koju ja želim da sad radimo u ovom polugodištu. To je prije svega da jednostavno taj kotač koji je 20 godina bio usmjeren na smanjenje broja hrvatskih vojnika, da se zaustavi i da se stvore predispozicije da taj kotač ide prema naprijed na način da raste broj prije svega vojnika koji će ulaziti u sastav Hrvatske vojske. Naravno, promatamo kroz to pozitivne primjere u drugim zemljama saveznicima i prije svega one pitanja koje se odnose i na dio koji se može riješiti kroz fiskalnu politiku, kroz određene beneficije, odnosno određene situacija koja će doprinjati tome da ljudi osjećaju bolje, iako vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem je uistinu puno napravila po pitanju materijalnog statusa hrvatskog vojnika i po pitanju osnovica i raznih dodataka, i to ćemo raditi u buduće. Ali ono što nas treba zanimati, dakle, mladi koji trebaju ući u sustav Hrvatske vojske. Postoje tu stvarno raznih primjera. Osim ovih koji sam rekao fiskalnih, postoje zemlje koje jednostavno traže da se javno izjasniš jesi li zasluženi vojnog roka ili nisi, odnosno li imaš priziv savjesti ili nemaš. Postoje oni koji uvjetuju čak i pojedine funkcije unutar društva, pojedina mjesta unutar funkcioniranja jedinica lokalne, regionalne, nacionalne uprave, gdje traže jednostavno kao uvjet da si prošao. Imali li danas uopće muškarci ikakva znanja o vojsci, o obrani zemlje? Ukinuto je obavezno služenje vojnog roka. Misli se kroz možda obrazovni sustav na neki način približiti ona osnovna bit zaštite suvereniteta jedne zemlje, u konačnici zaštita i samoga sebe, ili ne? Dakle, tu možemo prije svega promatrati kroz osobna stajališta, jer ljudi koje poznajete i rekao sam, tema je uvijek koja dijeli ova javnost. Postoje razni moduli, isto kako su to rješavano u drugim zemljama, članicama, neke sam u njih sad spomenio. Ono što je najbitnije, a to je da mladi ljudi osjećaju prije svega to domoljublje, tu potrebu za služenje državom. To ne mora biti nužno samo vojska. Nažalost, imali smo nekoliko godina situacija gdje požari, poplave, potresi, COVID epidemija, dakle, gdje uistinu treba biti angažman civilnog sektora, civilnog dijela sa itekako razumijevanjem upravljanja u sustavima krizama. To ćete moći jedno ako ste prošli kroz vojni rok, ako ste bili dio sustava i znate na koji način funkcionirati. Rekao sam da hrvatsko društvo ima uistinu povjerenje veliko u Hrvatsku vojsku.
Vidjeli ste je po prvim ovim događajima nesretnim gdje se Hrvatska vojska pojavila upravo onim prvim momentima od potresa u Petrinji, potresa u Zagrebu, našeg angažmana unutar COVID-a, protupožarne sezone, raznih potpora civilnim institucijama koje imamo kao ustavnu misiju, ustavnu zadaću. Vidimo da se Hrvatska vojska pojavljuje prva i da nudi to povjerenje. E, to je ono što bih ja htio cijelo hrvatsko društvo koje je uključeno u cijeli taj proces, a mislim da se to može dobiti kroz jednu kvalitetu vojnu obuku. Moram još reći da nije ukinuto kod nas, nego je zamrznuto služenje vojnog roka. Znači, ono je dragovoljno, ono traje 8 tjedana. Tu smo isto zauzeli određene pravce da treba taj dio novčane naknade povećati i to će se sigurno dogoditi, ali mislim da onima bar dio vojnikinje vojnika koje sam ja obišao i upoznao unutar vojarni, mislim da je njihov primarni motiv nije toliko bio novac, nego uistinu to je jedno služenje Hrvatskoj državi. Većinom su ljudi koji su vezani za obitelje, koji duboko su ili osjetili Domovinski rat ili ga osjećaju, znaju na koji način je stvarana Hrvatska država, znaju na koji način je stvarana Hrvatska vojska i žele biti dio sustava. Možemo onda zapravo reći da idemo dobrim putem da bi stvorili jednu manju, ali vrlo snažnu vojsku. Ja bih rekao da mi u ovom trenutku još uvijek imamo dovoljan broj ljudi koji su osnaženi, da li kroz pričuvne sastave, aktivne sastave, ali ovi sad potezi će donijeti rezultate recimo za 7, 8, 9, 10 godina kada će možda i ti pričuvni sastavi biti manji, a aktivni sastavi će se morati rasti. Znači, zapravo bitan je kontinuitet u radu da bi onaj sljedeći ministar mogao puno konkretnije raditi. Točno tako. Znači, netko će kupiti vaš žlag. Ne bih to tako rekao. Gledamo da Hrvatska vojska se treba razvijati. Hrvatska vojska je nešto što će sutra, meni kada više ne bude ministar, biti ono što ću ja gledati kao nešto što će prinijeti o sigurnosti mene, moje imovine, moje obitelji, moje djece i na taj način gledati sve one obitelji na koji način se razvija u Republici Hrvatskoj koje imaju gledaju sigurnost Hrvatske vojske. Poštovane i dragi gledateljice i gledatelji, zahvaljujem vam se što ste nas pratili. Nadamo se da su vam sada neke stvari jasnije, da i sam ministar da odgovore na mnoga pitanja i da će nakon ove današnje emisije se smanjiti špekulacije koje nažalost često slušamo u mnogim medijima u Republici Hrvatskoj. Zahvaljujem se i ministru na gostovanju. Ugodan nam ostatak dana i doviđenja. Hvala.